Suze Marija de Bonilla primjela je sljedeću poruku od djevice Marije, obzirom da je riječ o privatnoj objavi. Niste dužni vjerovati, no molite se Duhu Svetom za vodstvo i razlučivanje. Ljubljena djeco mog srca, blagoslivljam vas i ljubim vječnom ljubavlju, djeco mog božanskog sina. Duhovno je hitno da promijenite svoja djela i ponašanje, kako bi sličili mom sinu. Radi ponašanje neka budu u skladu s načinom života Isusa. Kad je vaš rad i ponašanje u skladu s vašom voljom, približava vas to zlu. Ste podložni padanju njegove kandže. Ljudska priroda teži uzdizanju ljudskog ega, uzdizanju nečijeg rada, predstavljanju sebe. To dovodi ljudsku rasu do arogantnosti i više svjetovnosti. Voljena djeco, promjene na zemlji brzo se događaju na jednom i drugom mjestu. Ovi drugi fenomeni koji se prije nisu iskusili, znakovi su blizine ozbiljnih događaja za čovječanstvo. Priroda se brzo kreće. Sve više će se povećavati. Voljena djeca, nedostaje vam vjera. Trebate biti više nebeski, duhovni nego zemaljski, svjetovni. Pouzdaj se u božansku providnost, ali prvo se pokaj za sva svoja kriva djela. Zemlja nastavlja darivati potrese, najavljujući time da se čovječanstvo približava onome što dolazi. Molite djeco presvetog trojstva, molite. Hitna je duhovna promjena i materijalna priprema. Nemoj ostavljati obraćenje za sutra. Budi stvorenje dobra. Molite djeco presvetog trojstva. Molite za Njemačku. Ona će jako trpjeti. Hamburg i Berlin bit će žestoko pogođeni prirodom. Djeco, Amerika je na kušu. Doći će do nestašica. Vjeruj. Imaj vjere, ne očajavaj, ali ne pokoravaj se. Radije moli srcem, ne okreći se od mog sina i dođi k meni kad me trebaš. Molite anđela mira, molite ga od sada za pomoć. Nastavite biti ponizni, jer slava pripada poniznima. Molite djeco, molite za dobro za svakog od svoje braće i sestara. Želite svima dobro. Budite čestiti u svojim djelima i ponašanju. Budite stvorenja dobra. Čini svima dobro. Želi svima dobro. Govori dobro. Misli dobro. Moj blagoslov je sa svakim od vas. Imaj vjere i duhovne snage da nastaviš. Jer zapamti, sve možeš u Kristu koji te jača. Ma utroba će ti dati svjetlo koje će te krijepiti. U njoj ću ti dati utočište. Imaj mir, ne očajavaj. Doživit ćeš slavu nebu i svakoj pobjedi nad ljudskim egom. Volim vas, moje dječice, volim vas, majka Marija. Ovo je vrijeme za molitvu, za dobra djela, za pouzdanje u Gospodina. Čitajmo Bibliju i krenimo je provoditi u djelo. Budimo vršitelji Božje volje na ovoj zemlji, jer na to smo pozvani. Ovaj život je kratko hodočašće. A što je čovjek koji nema Boga? Ništa. Jedino što čovjek može posjedovati je Boga. Bez Boga nemamo ni budućnosti, ni života vječnoga.